Nadovezati na vaše pitanje šta je Zapad mogao bolje napraviti, bojim se da Europska unija nije naučila ništa iz zadnje energetske krize koje smo imali 2009. godine, dok s druge strane Rusija je napravila da je nakumulirala međunarodne rezerve koje nikad nisu imali do sad i ove, oni su i napravili simulaciju gospodarsku ukoliko dođe do eksternih šokova, da će oni čak i ove semiprodukte, ove poluvodiče, da će uspjeti dakle, izdržati takav jedan pritisak. Nadalje, dakle, te međunarodne pričuve su alocirali na nekoliko valuta. Dakle, te međunarodne pričuve više nisu samo u dolarima, nisu samo u eurima, nego u juanima, jenima i ostalim valutama, tako da su na taj način diversificirali svoj portfelj. Ono što također je veliki upitnik što je dotaknuo kolega Raspudić jest i energetska politika Europske unije, iz razloga što, evo, ne znamo zbog kojeg je baš tako razloga Njemačka otišla iz sustava nuklearne energije, iz razloga, čak je to i predsjednik francuskog HEP-a, EDF-a, govorio da se radilo o političkim razlozima i koalicijama na lokalnoj, a i očekivanjima za koalicije na nacionalnoj razini u Njemačkoj. I Njemačka je nažalost sada dovedena, dakle, pala je na koljena i energetski, i pitanje je recimo i paladija, jer je Rusija kao takva najveći izvoznik paladija u svijetu, koji se kao takav koristi za proizvodnje automobila, za smanjenje CO2 emisija. Dakle, cijeli gospodarski sustav će sada u Europskoj uniji puno više patiti i postavlja se pitanje, ono što ste postavili, šta je još Zapad mogao napraviti, osim što nisu naučili ništa iz 2009. godine krize, pitanje je SWIFT-a. To je izbacivanje Rusije iz međunarodnog SWIFT platforme. Određene članice, kao što smo vidjeli danas po izjavama gospođe von der Leyen, još uvijek ne daju zeleno svjetlo da se da se Rusija izbaci iz SWIFT-a van. Vezano na lokalnoj razini za ekonomiju, ono što je Fortenova i dala u svojim službenim objavama, dakle, ruske banke imaju manje od 50% udjela u Fortenove grupi, što znači da nemaju upravljačku većinu. Što znači da će HPS partneri, to je američki investicijski fond, voditi, odnosno biti glavni pokretači unutar Fortenove grupe zajedno sa određenim hrvatskim dioničarima. Ono što je, to je kratkoročno, ali srednjeročno ono što se postavlja pitanje jest, ako se i nastavi ovako konflikt, kako će međusobno moći koegzistirati ruske banke koje se nalaze u istom portfelju zajedno sa američkim investicijskim fondom i na koji način će se to manifestirati, dakle, na samu Fortenovu grupu, a sam time i na Agrokor. I ono što sam čitao danas u izvještaju gospođe von der Leyen, oni su rekli da će biti sankcije na energetski sustav. Dakle, to direktno utječe primjerice na PPD grupaciju u Hrvatskoj, ali i općenito na nabavku plina koje ide ili direktno preko PPD-a ili preko južnog toka, pa se to kroz Mađarsku, dakle, kroz pet ulaznih kanala spušta u Hrvatsku. Tako da sigurno ćemo to osjetiti u energetici, a što se tiče samog Agrokora, dakle, i ostalih poduzeća, dakle, to neće za sada biti neki udar. Hvala vam.